Mnogi mališani dječjih vrtića Radost danas su imali priliku da se prvi put uživo susretnu sa zmijama, gušterima, paucima i drugim egzotičnim životinjama koje nemaju priliku da vide svakodnevno. Oduševljenje nisu krili posebno oni smjeliji koji su izrazili želju da ih dotaknu ili pomiluju. Šta ti se najviše svidjelo? Zmija i pauk. Jeste birali zmiju? Da. Je li opasno? Da. Šta se tebi najviše svidjelo? Meni se najviše svidjelo prčkavi golub. Prčkavi golub? Da. I kako se on zove? Je li rekao ti? Ne. Nije. A jesi ti dirao zmiju? Ne. Plašiš se zmije? Da. Sekretar udruženja Branko Stojanović rekao je da članovi ovog društva često praktikuju izložbe za djecu školskog i predškolskog uzrasta, koji su i najvjerniji posjetioci njihovih izložbi. Pa članovi našeg udruženja su uvijek zainteresovani za ovako, pogotovo kad se tiče najmlađe naše i najljepše populacije u našem gradu. Kao što vidite, ovdje svaki put smo imali od 5 do 6 odgajivača koji su donosili svoje eksponate da pokazali djecu. Ovom izložbom najmlađim prijedučanima najavljujemo predstojeću redovnu izložbu našeg društva, rekao je Mladen Goronjić, predsjednik udruženja Golub. Možemo reći da je neka kao uvertira za djecu, odnosno najava za izložbu predstojeću. To je 38. međugradska izložba sitnih životinja koja će biti održana od 1. do 3. decembra u prostorijama mjesne zajednice Urije. Drago mi je, kao što možete da vidite, da je uspostavljena jako dobra saradnja između udruženja Golub i lokalnih vrtića. Mislim da je suvišno komentarisati, slika govori, kako kažu, više od 1000 riječi, mogli ste da vidite reakcije djece, kao što možda je kolega spomenuo, dolazit će vrtić, dolazit će djeca mlađih ovih uzrasta, znači iz svih osnovnih prijedorskih škola, tako da očekujemo jedno lijepo druženje i jedan, da kažem, veliki spektakl kada su u pitanju ove životinjice. Po njegovim riječima, ovo je 4. izložbeni serijal koje društvo organizuje ove godine u vrtićima i školskim ustanovama.